Idemo dalje. Gradsko vijeće grada Garešnice na temelju članka 34 statuta grada Garešnice i članka 18 odluka o javnim priznanjima grada Garešnice na sjednici održanoj 28. prosinca 2009. godine donijelo je odluku o dodjeli javnih priznanja grada Garešnice. Gradsko vijeće grada Garešnice dodijelio je povelju grada Garešnice gospodi Zdenku Bengezu, Vjekoslavu Martiniću, Luki Pećancu i Ivi Ribariću. Predlažem da počnemo sa svečanom dodjelom javnih priznanja grada. Molimo gospodina Zdenka Bengeza da primi priznanje. Molimo gospodina Vjekoslava Martinića da primi priznanje. Da primi priznanje. Molimo gospodina Ivana Ribarića da primi priznanje. Nagrađenih obratit će nam se Vjekoslav Martinić. Pozdravljam sve prisutne, drago mi je da je to sve ovako velikom broju kao uvijek na dan grada. Mene je pripala čast da kao najmlađih, kako kažem, krugovolu laureata, da se evo zahvalim
u ime nas nagrađenih i vjerujte, ovo što smo mi uradili kao ljudi iz nekakve kulture i sportske kulture, radili smo sa punim srcem i gledajući ove priloge koji su krasno napravljeni, kao da smo mi to htjeli sami tako prikazati, zaista je ovoga izvrsno i evo, hvala vam svima na podršci i onima koji su nas preporučili komisiji, a onda isto tako i gradskom vijeću koje nas je evo dovelo do ovoga. Hvala vam puno svima.